30 seconds, huh? Godine su prošle. Rekao samo zbilja vrlo kratko par riječi. Ja onda vjerujem da će i vaš direktor današnje vrijeme i moj direktor isto vas pozdraviti sa nekoliko riječi, pa ćete onda otići na svoje razne zajednice. Od vaših tih 15 godina kako ste napustili ovu školu, dosta se toga izmijenilo. Nakon vašeg odlaska prije praktično 10 godina, vi znate da je započela famozna reforma i nekako našu gimnaziju, naš centar su zadesile sve restrikcije, pa da bi nakon tih 10 godina, evo, ovih dana konstatirali da je to gledano propala stvar. Dragi slavljenici, mogu vam reći da sam ovako sretan što se nalazim danas s vama u vašoj sredini i da smo mi, vaši stari profesori, uvijek sretni kad se sa našim bivšim đacima nađemo ovdje u ovom starom našem zavodu, da se vidimo i da malo retrospektivno se osvrnemo na pređeni ovaj put od 15 godina. Vaša slava i naša je slava. Zašto? Zbog toga što mi uvijek osjećamo, mislim da na to imamo i moralno i faktično pravo, da smo jednim dijelom utkali sebe ili i u vaše uspjehe, a negdje i u vaše neuspjehe.